Dragi sugrađanke i sugrađani, svima vama u Hrvatskoj, kao i našim sunarodnjacima izvan domovine, posebno u susjednim državama Bosni i Hercegovini i Srbiji, želim sretan Božić. Nije slučajno što se Božić u kršćanskoj tradiciji smatra najradosnijim blagdanom. Tako je u Europskoj zajednici država i naroda koje pripadamo, tako je i u Hrvatskoj. Najradosnije je zbog toga što je to praznik obitelji i zajedništva, vrijeme dobrote i solidarnosti među ljudima. Moja je iskrena želja da svi kršćanski vjernici, ali i svi naši građani, Božić ove godine dočekaju dostojno i tradicionalno, onako kako su to uvijek činili, mirno i radosno, u krugu obitelji i prijatelja, sa svojim najmilijima. Znam da živimo u izazovnom, čudnom vremenu koje nam nameće neka nova pravila, pa i ograničenja. Nažalost, vidimo kako u društvu nedostaje i sluha za nijanse, pa nam se sve predstavlja kao crno ili bijelo. Uvjeren sam kako te neprilike, takve isključive poglede na probleme u društvu, možemo prevladati samo odgovornim i prije svega razumnim ponašanjem. Ponašanjem koje će uvažiti i prihvatiti različitosti u mišljenju. Moramo imati razumijevanja za druge, za one koji drugačije misle i uzajamno se poštivati. Pozivam odgovorne, prije svega one koji odlučuju, da u božićnom duhu uvaže različita razmišljanja kao doprinos u traženju rješenja, a ne kao problem. Jer Božić je praznik koji nas upućuje na toleranciju među ljudima. Koristim ovu priliku da pozovem i sve naše sugrađanke i sugrađane na brigu za svoje bližnje. U vremenu u kojem živimo, cijepljenje je istinski dokaz brige kako za sebe, tako i za svoje bližnje. Cijepite se. Potvrdite svojim djelima najveću vrednotu Božića, nadu i vjeru u pobjedu dobra. Još jednom svim kršćanskim vjernicima čestitam Božić, a svima u Hrvatskoj želim mirne i radosne blagdane. Sretan vam Božić i prije svega zdrava Nova godina.